Ovo je Enes, dječak iz Bosne i Hercegovine koji sam popravlja rupe na cesti, pogledajte zašto. Na jednom graničnom prijelazu BiH godinama stanovnici ovog mjesta mole za pomoć oko saniranja puta koja je dugačak 4 km i put koji je u jako lošem stanju. Ali tu nastupa dječak Enes koji svojom mašinom za vibraciju koju je unajmio od vlastitog novca održava i krpi rupe gdje god one bile. Kako kaže, ljudi su mu zahvalni jer tom dionicom prolazi skuplja automobili koji će se sada manje uništavati na rupama. Također Enes se trudi kupiti smeće pokraj puta jer, kako navodi, oni koji dolaze preko granice znaju bacati smeće pokraj puta i to mu jako smeta. Još navodi da tom dionicom oni koji voze, da voze sporije kako ga ne bi udarili. U komentare ostavite srce za ovog heroja i njegovu borbu.